Pa emocije su uvijek duboke kod mene kad dođem u turbe, a evo danas posebno, ja sam na neki način danas napunio 55. rođendan, 55 godina puni, a prije 29 godina sam na svoj rođendan bio sudionikom napada na turbe i u tom nekom rasponu naravno da se puno toga izdešavalo, hvala Bogu, pozitivno i u turbetu, a evo na neki način i u mom životu. Svaki put se sjetim 20. aprila 1992. ali se isto tako sjećam i perioda od negdje oktobra 1991. godine kada smo puno toga preživjeli, kad smo počeli susretati sa prvim izazovima, sa dolaskom Jugoslovenske narodne armije, sa prvim susretima sa stvarnim četnicima koji su zaista nosili ta obilježja, kada su faktički dijelovi općine Travnik, pogotovo Goleš, odnosno Vlašić, već bili okupirani na neki način, kada se vidjelo šta će se dešavati, a narod i onaj tadašnja vlast su bili na neki način zbunjeni, još uvijek je postojala zajednička nam država, bilo je vrlo teško organizirati sebe i na neki način otpor. I patriotske snage koje su bile evo ovdje i u turbetu između ostalog su zaista to dobro i kvalitetno uradile zajedno sa karaulom. I evo mi smo 20. aprila na neki način dočekali taj napad, rekao bih spremni, jer smo isto bili i inženjerijski smo imali neka uređenja, određene punktove, tako da smo uspjeli odbiti taj napad, uspjeli odbraniti turbe i sa onim dijelom što se je dešavao na drugoj strani Vlašića, dakle Sabinarskog pravca, mi smo u principu na taj način zaustavili napad na općinu Travnik. Sve poslije što će se dešavati je historija koju poznajemo. Međutim, moja poruka danas je bila da opet živimo u vrijeme neizvjesnosti, u vrijeme pomalo i straha, određene nejasne situacije, ali da smo tada imali snage, motiva, da se mobiliziramo, da budemo jedni drugima ono što treba, to je podrška i potpora, i da pomognemo sami sebi. To je, danas je vrijeme takvo da se trebamo okrenuti sebi, ali sada ne voditi oružanu borbu, nego voditi borbu razvoja, borbu prosperiteta, da napravimo što je moguće bolji napredak u tom kontekstu zarad naravno vremena koja su ispred nas.